današnji seminar ili edukacija ima prvenstveno za cilj usavršavanje, odnosno unapređenje procesa provođenja vozačkih ispita, samim tim i osposobljavanje kandidata u autoškolama. Podatak možda neće biti tačan, ali u 2017. godini smo imali cirka 7000 kandidata koji su pristupili polaganju vozačkog ispita iz upravljanja motornim vozilom. A ukupno poznavanje propisa prve pomoći upravljanja motornim vozilom cirka 18000 za 17. godinu. Današnje teme na edukaciji imaju za cilj unapređenja ili usavršavanja onih koji provode vozačke ispite s ciljem da utvrde kompetencije mladih vozača za samostalno, sigurno upravljanje motornim vozilom u saobraćaju sa osnovnim ciljem da se sačuva ljudski život, ljudski životi, jedna kap krvi mladog bića i kažem opet sa jednim osnovnim ciljem da ne strahujemo od mladih ljudi u saobraćaju. Prema statističkim pokazateljima koji su poražavajući za stručnost, za analizu, današnje stanje je nešto bolje u odnosu na prethodne godine, što znači da ima mjesta i ima potrebe za ovakvim vrstama edukacija i djelovanja na one koji su uključeni u proces otklanjanja tih nedostataka. S obzirom na tehnološka rješenja i s obzirom dakle na sve inovativne tehnologije koje su prisutne, zbog posla koji se bavimo, zbog naših studenata, zbog dakle unapređenja, moramo biti u trendu, moramo pratiti najsuvremenije trendove i na takav način ćemo dakle biti aktualni i prenositi ta znanja i te spoznaje na naše studente i studentice. Sveučilišni fakultet Travnik i svi ostali fakulteti sa interesom Univerziteta Travnik su tijekom dana vezani za općinu Travnik, obilježavanje dakle dana općine Travnik, provodili niz aktivnosti vezani za prvenstveno za edukaciju, kako djece, tako dakle i srednjoškolaca. Imali smo primjerice u nekoliko srednjih škola u Travniku, na području Travnika, vrlo kvalitetnu edukaciju sa mladima, sa trećim, četvrtim razredima srednjih škola, gdje smo pokazali vrlo pozitivno sa našim sadržajem, sa zvršću, jednim inovativnim pristupom, gdje smo dakle unijeli puno više praktičnih aktivnosti i praktičnih dakle, radnji, kako bi na takav način prenijeli znanje i potakli mlade da počinju drugačije razmišljati, potakli ih na svijest da misle o opasnostima i da misle o sigurnom i odgovornom ponašanju u prometu osnovnog saobraćaja. Uvijek ima interesa, međutim, uvijek u pitanju konačnici provedba. Ideje postoje, sadržaj postoje, međutim, kada je u pitanju provedba, onda je to dakle, problem gdje doista se najmanje učini, zato što je potrebno jedan širi angažman i društvene zajednice i neposredno dakle, svih sudionika, pa do toga da je potrebno dakle i određena materijalna sredstva ulagati, jer bez investicija, bez ulaganja ne možemo mi samo dakle deklarativno utjecati. Dakle, potrebno je ulaganje, potrebno su dakle tehnologije, potrebno su sredstva i naravno jedna sustavna provedba u kontinuitetu, jer to traje, to je proces, a poslije toga rezultati ne vidimo. Danas su prisutni licencirani ispitivači sa područja Srednjobosanskog kantona, predavači i prisutni su instruktori vožnje, koji dakle, imaju obvezu i zadaću da provode vozačke ispite. Prvenstveno i prisutni su predsjednici ispitnih povjerenstva, odnosno komisija, sa ciljem da podignemo njihovu razinu edukacije i da ih potaknemo na osobno usavršavanje kako bi stekli nove kompetencije i svoj posao činili uspješnim, odgovornim, a u interesu građana i naravno u konačnici sigurnosti i bolje prometne kulture, u saobraćajnoj kulturi.